Dobrodošli u nove glazbene vijesti CMC televizije. Goran Bare i Majkesnu s pojavama stižu u Split. Maksim Mrvica ispraća novacijama u rasprodanoj Sydney Opera House. Glazbeni potpisar Renar u novom autogramu. Supergrupa Four Towners predstavlja svoj prvi single. Premijera spota Stara škola, izvode Four Towners. Goran Bare i Majke 5. listopada dolaze u Split, gdje će koncertom u klubu Zenta predstaviti svoj novi studijski album Nuspojave. Sedam pjesama skupljeno je na Nuspojavama, albumu koji se čekao 7 godina, a koji je prema mnogim kritičarima ubrzo proglašen jednim od najboljih albuma godine. Uz novu dimenziju roka koju donose nove pjesme, naš najkarizmatičniji rock pjesnik s majkama će izvesti i stare hitove, zbog kojih je ovaj bend dobio kultni status i titulu jednog od najboljih hrvatskih rock sastava ikada. Tako stoje stvari. Poznati hrvatski pijanist Maksim Mrvica u sklopu svjetske turneje New Silk Road, koja sadrži više od 60 koncerata, završio je turneju u Australiji, nastupom u jednoj od najprestižnijih i najprepoznatljivijih dvorana na svijetu, Sydney Opera House, koja je bila rasprodana nekoliko tjedana prije koncerta. Mrvica je izvodio sva najpoznatija djela s dosadašnjih 10 albuma, te odabrana djela s posljednjeg albuma New Silk Road, kojeg je publika prihvatila s ovacijama. Veliki interes publike bio je i za ostale koncerte kroz Australiju, koji su održani u 5 gradova: Adelaide, Brisbane, Melbourne, Perth, te na posljedku i Sydney. Maksim turneju nastavlja u Južnoj Koreji, u koju putuje odmah iz Australije. Turneja je ujedno i promocija posljednjeg albuma New Silk Road. Domaća publika imat će priliku poslušati Maksima Mrvicu u sklopu europske turneje 30. ožujka 2019. u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. U emisiji Autogram nastalo i u suradnji s HDS Zampom upoznajte mladu kantautoricu Saru Renar. Sara, mogu li te nešto pitati? Ni pod razno. Tko su ti glazbeni uzori? Cave, Saint Vincent, Tom Waits, Darko Rundek, Erika Badu, baš dalje. Da možeš ove sekunde negdje otputovati, gdje bi otišla? U svoju spavaču sobu. Koje bi godišnje doba najradije preskočila? Zimu. Imaš li neku osobinu za koju bi radije da je nemaš? Sigurno. Voće ili povrće? Povrće. Bi li se okušala u nekom ekstremnom sportu? Moj život je ekstremni sport. Koja bi životinja voljela biti? Pas. Koji ti je školski predmet bio najdraži? Matematika. Je li ti ikad dosadno? Ne. Koji ti je dan u tjednu najdraži? Ponedjeljak. Psi ili mačke? Psi. Kad ti gdje najviše slušaš glazbu? Najviše u autu i kad hodam po cesti u slušalicama. Koju bi super moć voljela imati? Nevidljivost. Koji je najbolji kompliment koji si ikada dobila? Dobar. Vratit ćemo se na to. Sara je sve prepoznatljivije ime na domaćoj, ali i europskoj sceni. A kako izgleda njezin glazbeni potpis, saznajte idući tjedan, radnim danima u 12 sati, te subotom i nedjeljom dvokratno, u 12 i 18 sati. Iza imena Four Towners kriju se iskusni glazbenici stare škole rock'n'rolla. Toni Janković, Boris Hrepić Hrepa, Zlatan Čehić Čeha, Robert Krkač i Miro Dimić. Divlje jagode, Daleka obala, grupe Film i Drugi način samo su neki od bendova u kojima su brusili zanat. Bend koji je sastavljen od ljudi koji su iza sebe imali jednu bogatu autorsku prošlost, koncertnu prošlost, znači koji su odsvirali nebrojene koncerte, klubske svirke itd.
pa smo skužili da možemo nešto napraviti i zajedno. Zajedno ja nekakav projektić koji će evo ostati. Pa vidjet ćemo, nama se to dopalo i lijepo nam je. Dobra je sinergija, dobra je energija. Osim ljubavi prema sviranju i nastupanju, povezao ih je i rad s mladima, jer su svi uključeni u djelovanje pop-rock škole iz Siska koju vodi Miro Dimić. Pedagoški i koncertno djeluju već nekoliko godina. Prvo povezao nas je dakle rad sa djecom, ali i blues možemo reći. Smo počeli kao neki blues band. S vremenom smo ubacili i pjesme od naših bivših bendova, tako da ima recimo pjesama od Daleka obale gdje sam ja svirao, ima pjesama od Divljih jagoda, jer Toni Janković i Čeha su iz Divljih jagoda, ima pjesama iz filma jer je Robert Krka svirao u filmu. Tako da smo imamo jedan repertoar koji je interesantan svakome. Odlične reakcije publike bile su i poticaj Hrepi da napiše pjesmu. Ali smo odlučili napraviti neku zajedničku s kojom možemo otvoriti koncert i nekako ta pjesma Stara škola se pojavila sama jer smo svirali doček nove godine, pa su nam uletile neke cure, o pa vi ste prava stara škola rock'n'rolla. I onda je tako nastala pjesma u kojoj svak se pojavlja kao ja, svak ima svoju solo dionicu vokalnu. Nekako to je priča o nama i o rock'n'rollu i o vremenu. Four Towners snimili su u Zagrebu i Splitu i video spot za svoj prvi single. A sada pogledajte premijeru Four Towners i Stara škola. Jel mi to i jesmo? Ja sam ti dušo, stara škola, čista analogija, romantičar do bola, a ljubav je moja filozofija. Ja sam ti dušo, stara garda, od onih što nikad ne odlaze, potomak viteza barda. Ne marim za uspjeh, a niti poraze. I zato hajde, pored mene samo budi. I nije važno što će reći ovi ljudi. I koga se tiče kraj ove priče, nikoga, samo nas. Ja sam ti dušo, stara priča, uzorak prošlog stoljeća, jedan od onih vječnih mladića usred zime, pjesnik proljeća. Moja je vjera ova gitara i ovo što iz nje izlazi. Prolazi vrijeme, godina stara, ali pjesma nikada, nikada ne prolazi. I zato hajde! Hey! I zato hajde, pored mene samo budi. I nije važno što će reći ovi ljudi. I koga se tiče kraj ove priče, nikoga. I zato hajde, pored mene samo budi. Budi samo tu. I nije
koga se tiče kraj ove priče, nikoga.